Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Slavna glumica Jagmur Yüksel nedavno je privukla pozornost svojim izjavama, koje su izazvale pomutnju u tabloidima. Yüksel, koja je davala iskrena priznanja o svojim aferama i prekidima, podijelila je šokantne detalje, posebno o svom bivšem dečku Barisu Baktašu. Prema Yüksel, trenutak kada ju je Baris Baktaš nazvao, otkrio je osjećaj i čežnju koje je godinama skrivala. Kad me Baris nazvao, shvatila sam da je zapravo, zaključila je Yüksel. Priznajući da su emocionalni intenzitet među njima i njihovi osjećaji jedno prema drugom još uvijek živi. Dugogodišnja tema interesa u svijetu časopisa je stanje emocionalne veze Barisa Baktaša s bivšom djevojkom Jagmur Yüksel nakon braka s Gulom i rođenja djeteta. U svojoj izjavi Yüksel je iskreno izrazio ovo osjetljivo razdoblje i složene emocije koje je proživljavao. Pokazala je iskrenost i ranjivost, posebno kada je objašnjavala kako su Baris Baktaš, brak i formiranje obitelji utjecali na njene prošle veze i uspomene koje je dijelila sa Yüksel. Jagmur Yüksel izjave široko su odjeknule na društvenim mrežama i u svijetu zabave. Njeni prijatelji su osjećaju s Yükselovim iskrenim riječima i počeli znatiželjno razgovarati o emocionalnim napetostima koje je imala s Barisom Baktašom. Yükselova izjava da je njezina prošla ljubav nije samo uspomena, već da još uvijek zauzima posebno mjesto u njenom srcu. Izazvala je iznenađenje i interes među njezinim obožavateljima. Ova situacija vjerovatno će dugo vremena zakupljati dnevni red svijeta zabave. Baris Baktašov brak s Gulom i njegova prošla ljubavna veza s Jagmur Yüksel izazvali su znatiželju javnosti, a budući postupci obje strane već su postali tema interesa. Yükselove izjave ne samo da predstavljaju ponovno razglancavanje prošle ljubavi, već se smatraju i rijetkim primjerom emocionalne iskrenosti u svijetu zabave. Ove izjave otkrivaju detalje o emocionalnom životu Jagmur Yüksel, a ona i dalje plijeni pažnju i čitatelja časopisa i svojih pratitelja na društvenim mrežama. Hvala vam što ste pogledali moj videozapis.